Poznato je da Splitsko-dalmatinska županija ulaže u razvitak nerazvijenih ruralnih područja. Ovaj put su izdvojili značajna sredstva za razvoj eko-etno sela. Čak 630 tisuća kuna odobrilo je povjerenstvo Splitsko-dalmatinske županije za razvoj nekoliko eko-etno sela na području županije. Možemo reći da je to projekt koji u Splitsko-dalmatinskoj županiji već ide u kontinuitetu nekoliko godina. Mi smo do sada uložili preko 7 milijuna kuna u razna etno-eko sela, preko 20 etno-eko sela na području Splitsko-dalmatinske županije. To su biseri graditeljske arhitekture koje su gradovi i općine preko svojih predstavničkih tijela kandidirali da uđu u program etno-eko sela Splitsko-dalmatinske županije i na taj način smo samo nastavili ove godine po javnom pozivu koje je županija uputila povjerenstvo da gradovi i općine dostave zahtjeve za financiranjem. Dožupan Haladić je otkrio koja su mjesta dobila novac. Trogiru je odobrena izrada konzervatorskog elaborata. Isto tako na području grada Trogira, selo Žedno smo izradu elaborata konzervatorskog koje je temelj, sastavni dio izrade UPU-a i svega onoga što treba da bi se pripremilo za investicije. Na području grada Trogira su to dva značajna objekta koji su uvršteni u program, a općina Postrana, znamo jedno čuveno, popularno etno-eko selo Stara Postrana, ona je ovaj put dobila novce za pripremu idejnog i glavnog projekta amfiteatra. Dakle, to je veliki osnov da bi sutra, kad ovaj projekt proširimo ponovno na fondove Europske unije, mogli izgraditi jedan amfiteatar, a da budu spremni sa projektnom dokumentacijom. Dosta sredstava dobilo je područje Vrgorca. Tako smo za veliki godin na području Raščana dali potporu za nabavu kamena za obnovu tradicijskih obiteljskih kuća. Dakle, to je jedna vrlo specifična stvar, ulaganje, baš ono, poticanje obnove na takav izvoran dalmatinski način. I isto tako na području grada Vrgorca, sela Zaseok Pervani, u Kokorićima, isto tako za nabavu kamena. One su na taj način pristupili izravno obnovi na optimalan način što se tiče tradicijske gradnje, zato je povjerenstvo poduprilo taj projekt. Isto tako na području Dusine, Zaseok, Mihaljevići napravili smo na području grada Vrgorca jednu razdiobu za izradu geodetskog snimka i konzervatorskog elaborata Zaseoka Mihanovići. To je uvijek ta pretpostavka za daljnje razvijanje projekata na području tog etno-eko sela. Onda možemo reći da smo i na području općine Baška Voda u Topićima radili na tome da poduprijemo lokalnu samoupravu kako bi mogli otkupiti zemljište za uređenje jedne ruševne staje i prostora ispred, vrta, u jedan prezentacijski prostor gdje bi se mogli odvijati neki sadržaj prezentacijski za to etno-eko selo. I naravno onda smo na području otoka Brača u općini Postira poduprijeli projekt jednog jako lijepog etno-eko sela, Dol, u kojem smo pomogli da se izradi idejni projekt i glavni projekt uređenja sekundarne kanalizacijske mreže, kako bi to naselje bilo priključeno na kanalizaciju i Postira. Županija će i dalje poticati razvoj eko-etno sela. To bi u praksi značilo da se kroz projekt Etno-eko selo mogu još kvalitetnije valorizirati naši tradicionalni obrti i enogastronomski proizvodi poput vina, maslinova ulja i ostali koji su karakteristični za naše dalmatinsko podneblje, zaključuje Haladić.